kad ono što smo pročitali dobije glas. Samoća je ponekad ugodna i korisna, ali dugotrajno povlačenje vode u zatvoren krug misli, bez korekcije i podrške. Razgovor u sigurnom okruženju potiče osjećaj pripadnosti i jača sposobnost emocionalne regulacije, što je ključno za psihološku ravnotežu. Kroz razgovor u grupi preuzimamo odgovornost za vlastiti rast, izlaskom iz pasivne pozicije u aktivno sudjelovanje. U praksi, čitanje nas priprema, a razgovor nas pokreće. Stvarne promjene počinju kad prestanemo biti sami sa svojim uvidima. Čitajte i bit ćete bolji i sretniji ljudi.